Dobro jutro. Danas radimo nachos, poznate meksičke grickalice. Za to nam je potrebno tortilja chips, sir gauda i sir cheddar, ljubičasti luk i svježe ljute papričice. Prije svega, sir smo narivali, luk nasjeckali, a ljute papričice narezali smo na kolutiće. Sada na papir za pečenje, na limu za pečenje, gusto rasporedimo tortilja chips, na svakog stavimo po kolutić papričice. Posipamo sjeckanim lukom. Naribanim sirevima. I stavljamo u pečnicu zagrijanu na 220 stupnjeva. I nakon 4-5 minuta, kada se sir lijepo rastopio, nachos možemo poslužiti. I uz ove pikantne grickalice preporučam čašu hladnog piva. I to je to. Dobar tek!